pitanju situacija sa ministarstvom kulture. Dosta najčešće odgovarate na pitanje da će to ministrica sama objasniti. Pa baš, u ovom slučaju baš to ne govori. Danas ste rekli upravo to da je to ministarstvo kulture... Ne, za sebi neko tehniciranje pitanja koje kome poslao neki mail u nekakvoj novinište. Dakle, potpuno jasna stvar, dakle, ponovit ću još jedno. Da, Ured Europskog javnog tužitelja djeluje u Hrvatskoj, dogodilo se zato što je to htjela naša vlada, naša parlamentarna većina, podržavali smo ga još i ranije, prije nego što se osnovao mehanizam pojačane suradnje, bili među prvih 17 zemalja i smatramo da je to odličan mehanizam na europskoj razini, da specijalizirani tužitelji štite financijske interese Europske unije. Ja kao neko ko je izrazito proeuropski orijentiran, želim da postoji i takav mehanizam kontrole, pa i gonjenja onih koji nezakonito troše sredstva. I jako smo zainteresirani da svako ko je počinio bilo kakvu nezakonitost za to odgovara. Bila riječ o sredstvima koji su iz europskog proračuna ili iz državnog proračuna. Dakle, vrlo važno, naša politika borbe protiv korupcije ima toliko dokaza i postignuća u proteklih 8 godina da neko ko je samo ili slijep, ili gluh, ili njem, može javnosti tvrditi nakon 8 godina da tako snažne političke volje za borbu protiv korupcije nema. Dakle, to možete govoriti nekom koji je sad došao, ne znam, s Marsa u Hrvatsku, pa sad sluša nekoga mudroga i kreativnoga oporbenoga čelnika, pa da mu priča tu priču, ona nije utemeljena nikakvim činjenicama. To je jasno svakom. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar je da je u ovom konkretnom slučaju riječ o predmetu koji se odnosi na 3D snimanja nakon potresa, nedvojbeno utvrđeno, dakle nema nikakvih dilema. Ja sam zato to i pitao nadležne resore, tu je gospodin Bačić, potpredsjednik vlade, ministrica kulture, ministar financija i Središnja agencija za financiranje i ugovaranje, koja ima ulogu revizora, kontrolora trošenja sredstava iz Fonda solidarnosti, nedvojbeno utvrdila, pismeno se očitovala meni kao premijeru. Dakle, niti Ministarstvo graditeljstva tvrdi da tu je bilo korištenja sredstava Fonda solidarnosti, nego nacionalnih sredstava. Isto tvrdi Ministarstvo financija, to sve njegove sastavnice, osobito najbitnija, to je državna riznica kroz koju idu sve fakture. Niti Ministarstvo kulture i ministrica Obuljen, koja je iznijela ogroman teret uopće procesa obnove, u vremenu u kojem je ona preuzela i kulturnu baštinu, i sakralnu baštinu, i javne zgrade, sa vrlo malim brojem ljudi koji su to radili, i ta agencija SAFO. Ako oni svi, kao poslovno sposobni, ozbiljni, racionalni ljudi sa cijelom hijerarhijom ljudi ispod njih, to vrlo jasno utvrde, onda je stvar jasna kao dan. I zbog toga je naša pozicija tu čvrsta, stabilna, jasna i neće se promijeniti. Dakle, svako treba raditi u okviru svojih nadležnosti ono što mu po zakonu pripada. To je sve. Ali da je bitno tko istražuje, ako vam je u interesu da se razvije, je li bilo malverzacija? Naravno je bitno. Znači, sve mora biti u skladu sa zakonom. To je isto kao ova laž Milanovićeva da smo mi nudili hrvatske vojnike Ukrajini. Tako i ovdje. Ako nisi nadležan, onda daj onome koji je nadležan. Samo u okviru zakona. Nema protezanja nadležnosti kako bi neko htio da bude. Iz kojeg razloga? Imaš tu kolega koliko god hoćeš, ako predmet spada u njihovu nadležnost, ustupno. Hoćete li vi formalno tražiti ocjenu nadležnosti od državne odvjetnice? To sve mora se dogoditi u okviru DORH-a. Nemam ja tu što puno. Ja samo javnosti govorim kao ozbiljan premijer koji je tu 8. godinu, koji je taj koji je odgovoran da Hrvatska ima 2,5 milijarde eura bespovratnih sredstava za obnovu nakon potresa i u Zagrebu i na Banovini. Dakle, to nije ni do EPA, ni do USKOK-a, ni do DORH-a, ni do oporbe, ni do medija, ni do nevladinih udruga, to je do vlade. Te pare su tu zato što ih je vlada nabavila, nije ih nabavio neko drugi. I mi smo najzainteresiraniji da se svaka nepravilnost i zakonitost sankcionira. Nema nikoga koji je zainteresiraniji od mene, ali samo sukladno preciznoj zakonskoj nadležnosti koja je jasna, pogotovo kod ovako nedvojbenog utvrđivanja činjenice. Ne može neko koji je nadležan za neki projekt koji vodi Ministarstvo znanosti i sad tamo je, ne znam, neki brod, neki auto, neki putni nalog, što već je, za to je nadležan neko, a radi se o istom fakultetu, geodetskom. Snimanje Zagreba, katedrale, nakon potresa, nema nikakve veze s tim projektom. Držite se ovoga za što jeste nadležni, ovdje niste nadležni, dajte nekom drugom. Još nešto. Hvala. Htjela sam spitati ovako, kako još jedna osoba se upustila u politiku i priprema se za izbore, pa kako komentirate
osnivanje stranke gospodina Todorića Zajedno Hrvatska, ako to može. Nisam uopće to ispratio. Ja vjerujem da pristaje biti samo premijer. Ne znam, nisam to vidio. Želimo puno uspjeha. Vi ste spominjali oporbu. Danas, 9 dana nakon prosvjeda lijevog oporbenog spektra, mislite li da su oni išto uspjeli kapitalizirati? Jer nakon inicijative za ujedinjavanjem imali smo prepucavanje tko s kime neće, jer iz nekog razloga ne želi. Druga stvar, ide li HDZ u korist to što je tema relativno brzo isparila? Primjerice, on je tamo pretprošli vikend, to je bila udana tema u hrvatskom društvu, prosvjed, već ovaj vikend svi pričaju samo o Dori, Eurosongu i Baby Lazar. Oprosi da niko? Šta da ja sad tu komentiram? To je tako. Živimo u vremenu blizu mijenjanja tema. Kad je bio prosvjed? Prije 9 dana. Okay. Vidimo. Hvala. Ajde, a Begula zadnja, sviđali vam se? Nisam. Niste vidjeli. To nisam popratila. Šta je to? Čim?